Jučer oko 17 sati na izlazu iz tunela Trsat, na križanju riječke za obilaznice prema Zagrebu, odnosno križišću, dogodila se teška prometna nesreća od posljedica koje je preminuo vozač skutera Davor Sever. Otprilike tako glasi hladno, šturo policijsko priopćenje iz kojega smo doznali strašnu vijest. Iza njih, tih nekoliko kratkih bolnih rečenica, krije se međutim 38 godina života, školovanja, odrastanja, rada, ljubavi, sreće i tuge, roditeljstva. Davor Sever, dojučerašnji glasnogovornik nogometnog kluba Rijeka, jedan je od nas koji godinama brodimo kroz uzburkane i vrlo česte nezahvalne novinarske vode. Stekao je Davor diplomu na Zagrebačkom kineziološkom fakultetu, a onda odlučio sreću potražiti u novinarstvu. U mnogim medijima smo ga čitali, slušali i gledali, a gotovo u svakom od njih, ako ne jedina, a ono prva i najveća ljubav, uvijek mu je bila sport. Pisao je u novom listu i u sportskom dnevniku Sport Plus. Slušali smo ga na radiju Rijeci, gledali na RTL-u i na sportskoj televiziji, ali je Davor bio i naš kolega na kanalu RI, na kojemu je uvijek vrlo profesionalno i odgovorno komentirao sportske susrete. Kao i mnogi, i naši sever godinama luta od medija do medija, tražit vrlo često nedostižnu profesionalnu sreću a onda se napokon prije otprilike dvije godine skrasio pod njegovim stjenama kantride počevši raditi kao glasnogovornik nogometnog kluba Rijeka. Uvijek dostupan svojim kolegama novinarima, uvijek pristupačan i uvijek kooperativan, nikada mrzovoljan, nikada preko volje i nikada, ama baš nikada neprofesionalan, a najčešće s so osmjehom na licu. Takav je bio Davor glasnogovornik svoga kluba. Pronašao je napokon zadovoljstvo na poslu ali i svoj potpuni privatni mir i spokoj u obitelji uz suprugu i svoga sina. I onda, jedno loše izvedeno prometno rješenje i nečija nesvatljivo neoprezna vožnja unazad zaustavila je sve. Trajno unazadila živote Davorovih najmilijih, zauvijek zaustavila životnu vožnju našeg severa, a svima nama koji smo ga znali urezala duboku brazdu na srcima i natirala da bolno i gorko uzdahnemo što ti je život. Znaj da će svaka nova utakmica rijeke, Svaki spomen na naš klub biti spomen i na tebe A svaka sljedeća rijekina presnica bez tebe će ostati nedorečena Severe naš, počivaj u miru